jutro ljudi. Dobro jutro. Evo nas, 13.8. krećemo na aerodrom. Beba je budna, spremna. Mi pratimo navigaciju, idemo do aerodroma. Uglavnom sve se snimamo, cijelo smo vrijeme zajedno. Tata, kako se osjećaš? Super. Jel se bojiš? Ne. Letice, mama! Bravo, babi, Krenite da. lijevo, Imamo zatim navigaciju. skrenite desno. Vidimo se tamo. Evo ljudi, da vam demonstriram kakvo vrijeme imamo. Jel ovo treba biti dobro ili loše? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo! Kako Bog, dragi, da. Kako Bog dragi! Da. Evo ga ljudi, pristižemo na aerodrom, ne znam koliko se odavde može Nakon vidjeti. 600 metara na kružnom toku Da, izađite evo ga. na izlaz 1. Joj, majko Božja. Da, joj, ja sam vidjela aviona! Tata. Kako je? Ljudi, šta da vam kažem? Noge mi klecaju. Al živimo. Još smo živi. Imamo dobru ekipu. Ljudi nam daju hrabrost. Da. I što je dobro, idemo svi u isti hotel. Evo ga, naš avion. Da, možda smo i sobu dobili. Joj! Ljudi, da vam očaram. Tresamo se. On se ne boji ništa. Ovo vam je doslovno osjećaj kao da se vozite u nekom autobusu koji se vozi po prtenom putu. Znači dok avion ide pol pisti dok nije još uzletio. Naravno, vi svako njegovo ubrzanje osjetite jer on što više i više vozi prema naprijed, to više i više ubrzava, a to vam je onaj osjećaj kao da ste u Luna Parku kad vas ne znam, ako ste bili na onim čekićima ili na onim nekakvim ljuljačkama kad vas puknu gore, sam što ovdje ne padnete dolje, nego cijelo vrijeme idete prema gore, to je taj osjećaj.
Meni se osobno malo zavrtilo u glavi, ne ono da mi se vrtilo oko narikničnog. Ljudi poljećemo, znači ovo je fantastično, ne znam, uopće se ne bojim. Nisam imala ravnotežu. To je ono što sam ja. Ali to ne traje dugo, to traje stvar dok on avion nije izravno. Osjećaj da mi je kao da sam vozila u vlaku, doslovno je takav manje tresi. Imamo sve. Hvala. Usluga je svaka čast. Kak viza par excellence. Evo i tu možete vidjeti kako su reče gospodine. Mene još uvijek stane. Ne, mene nije više. Tata, šta bi rekao ljudima koji se boje? Trenutno smo na 48 km, na Kragujevac 78 Beo. Još malo, 40 minuta putujemo kod da bi je prošlo 4 minuta. Ali nije strašno uopće. Mi smo to zamišljali puno strašno. Ja jedino što ne mogu vjerati. Da, ali evo ja sam zamišljala to puno spektakularno i drugačije. Ja sam mislila to će biti baš, meni je iskreno i kažem vam i zvuk i osjećaj kao da se vozite u glavi. Sam osjetio kada sam skrenuo desno. Ladies and gentlemen, we're approaching the airport of Antalya. Please make sure your electronic devices are in flight mode or switched off completely. Laptops and other hand luggage must be stored in the overhead lockers or under the seat in front of you. If you're seated in the first row or in the emergency exit rows, all hand luggage must be stored in the overhead lockers. Place your seatbacks in the upright position, fold the tray tables and fasten your seatbelts. After landing, keep your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off. Naučili se da se bojimo. Ovo osjetite itekako, znači naginjanje u lijevu i desnu stranu, to vam dođe opet do poremećaja ravnoteže, nekom se može javiti vrtoglavica kao što se to javila u našem slučaju, neko može proći da uopće to ni ne zapazi. Uglavnom onaj koji nije sjedio do prozora mislim da nije ni zapazio, zato što to stvarno kad ste u avionu i kad gledate napred ne osjetite. Siniša je to recimo nije primijetio dok ja nisam obratila pažnju na krila koja vidite kako podižu se i padaju, eto to je jedino. Evo znači ovdje se vidi baš drastično kako odlazi znači lijevo krilo, to jest moje krilo prema gore i naginje se što bi značilo da je u biti naš pilot skretao u desnu stranu. To je već bilo malo prije slijeta. Htjedoh reći malo prije slijetanja, prekinula sam malo ranije nego što sam završila rečenicu. Ovo je ljudi prezabavno. Skrećemo opet. Nije zabavno. Siniši nije zabavno, meni je super. Malo je Sinišu već počelo biti jako strah. I on je čak u jednom trenutku rekao da je njemu slijetanje gore i teže nego bolje.
samo skretanje. Evo vidite, ovo je baš ono najekstremnije što je bilo, znači da je vodilo lijevo krilo skroz gore. To smo doslovno se nagnuli, si više mislili da ćemo se onako prevrnuti, ali nismo. Kako ide prema dole. Što ga vrti bez espravo? Što ga vrti to? Malo da podruži gorila, evo. Sigurno ima određeno gdje može. Digo je krilca. Jesmo još malo, sad sliječimo. Aha, evo ga, spušta. Eto, malo osjetimo. Kao u liftu propadanje. Znaš što to znači, Vito, da smo blizu moru? Cabin crew, prepare for landing, please. Bližimo se zemlji, dobro je. Nemoj gledat, kako te strori. Vidiš da se boji ljudi. Siniša, kako je, reci ljudima. Jao, samo priča, nikak. Užasno. A nemoj tako. Još se hrana za fejsa. Prođe sad kad dođemo do. Sve će proći. Daj gas. Ljudi, doslovno vam sve snimam, kako vrti lijevo, desno, kako pa propadamo. To vam je onaj osjećaj ko u liftu kad vam lift naglo propadne dolje, ali ono malo jače. A već vidimo auto, već smo dosta bliže, sad smo na neki Sve kak se spušta, boli srce. Da gledaš, vožnja nije ništa, koliko je to slijetanje. Ovo je. Ali kad se navikneš na taj osjećaj, da ti ni to nije više. Kad znaš da to tak mora. Evo nas. Već smo blizu. Pa šta je, blizu smo sad već. Jesi ločenaš, koliko je tvoj prvi? 10 puta garant. U ovi 2 minute. Ja sad se sjetio svi. Biću najbolji. Joj, Bože, sam. Ne, na Expo most, ne mogu se.
podera, evo autocesta. Evo nas, stigli smo! Siniša. Isusa i Krista se sjeti, a? Kako mogu tako biti mirni? Evo ga još 20 metara i sad će točak se dodati. Ono pred zakone. Meni nima. Drž se! 10 metara još. Ajde, molim te, siđi se. Evo nas. Evo nas, Evo ga. Bravo! Ladies and gentlemen, we have landed at the airport of Antalya. The outside temperature is 33 degrees. May we kindly ask you once more to remain fastened as long as the fasten seatbelt sign is on. Thank you very much for flying Adria Airways, a member of the Star Alliance network. We wish you a nice holidays and goodbye. Goodbye! Kakvi su dojmovi? Stigli smo ljudi. Umro sam Oskra, ali dobro je. Ali ovaj osjećaj ne može niko platiti. Zakon, pred zakon.